škola Meša Selimović i treniram aikido u klubu Valter. Ja sam učenica osnovne škole Bratstvo i treniram aikido u aikido klubu Valter. Aikido klubu Valter. Ja sam učenica osnovne škole Meša Selimović i treniram aikido u aikido klubu Valter. Ja sam učenik osnovne škole Meša Selimović i treniram aikido u aikido klubu Valter. Trener aikido u aikido klubu Valter. Ja sam učenik osnovne škole Bratstvo, treniram aikido u aikido klubu Valter. Treniram aikido u aikido klubu Valter. Ja sam mama troje dece i treniram aikido u aikido klubu Valter sa svoje troje dece i svojim mužem. Dođite da trenirate sa nama.